Pustit ću vam točno linkove, ne samo na doktora Campbella koji iz Engleske upozorava na sve one istine koje mainstream mediji cijelo vrijeme guraju ispod tepiha i o tome se ne raspravljaju. Ne raspravlja se o tome u medijskom prostoru, ne raspravljaju o tome niti političari ili najveći broj političara, pa evo nekako je moja zadaća od kad sam u Hrvatskom saboru da vam donosim istinu i da govorim istinu, pa ajmo samo ukazati na vrlo ozbiljne situacije. A situacije kažu da od početka pandemije u Engleskoj je umrlo gotovo 100.000 ljudi od kardiovaskularnih bolesti, od kojih pak najveći broj su srčani infarkti. Dakle, 100.000 ljudi. Pustit ću vam linkove na njihove službene stranice britanskih organizacija, odnosno Britanskog ministarstva zdravlja, koji kažu da od početka pandemije 500 ljudi svaki tjedan je umiralo, onaj višak smrtnosti, od srčanog infarkta i od kardiovaskularnih bolesti. Meni je nevjerojatno sada slušati neke mainstream medije koji govore da, ne znam, valjda ljudi u takvom broju i u takvom užasnom postotku umiru radi klimatskih promjena ili radi ovog ili onoga, a u stvari u pozadini se krije igra korona kartela i pandemijske interesne skupine koja je ljude perfidno tjerala da se cijepe eksperimentalnim takozvanim cjepivom koje je ljudima teško naštetilo. I zato vam cijelo vrijeme govorim, nema nam bolje sutra dok se ne počiste globalističke snage u Republici Hrvatskoj, počiste naravno govorimo političkim rječnikom, dok im se ne oduzme moć koju imaju, to je u Hrvatskoj prvenstveno HDZ na čelu s Andrejom Plenkovićem koji je direktno na daljinski Brisela i Svjetske zdravstvene organizacije. Vidite da je u njihovom vrhu sada i Kolinda Grabar-Kitarović u posebnom odboru koji se treba baviti politikama za nadolazeće pandemije ili pandemije, ili bolje govoreći. I to vam jasno govori koje su to globalističke opcije. Mi još u našem parlamentu to imamo sigurno i možemo, koji još je i woke agenda. To je ova zelena, ostrašćena politička, rodno-ideološka ili opcija. Dakle, ljudi, pustit ću vam sve linkove pa u opisu videa, pa molim vas dakle, da dobro to pogledate, prostudirate, malo sam se zbunio, nema veze, i da osvijestite si kako je baš nužno izaći na izbore. To je baš nužno. Ja vam sad uopće neću reći glasite za Most, ali izađite na izbore i dajte da odsjećamo moć ovoj koruptivnoj hobotnici korona kartela, pandemijske interesne skupine na čelu s Plenkovićem u Republici Hrvatskoj. I neki kažu ta bitka je vrlo teška i nećemo ju dobiti. Ona sigurno nije laka, ali zar ne vrijedi barem pokušati? Zar ne vrijedi barem izaći u fajt sa svim tim globalistima? Zar ne vrijedi stati pod barjak istine? I ako ništa drugo, zna da smo se borili. A ja sam optimist, ja vjerujem da Hrvatska je mala zemlja, da ovdje možemo izboriti pobjedu i vjerujem da Hrvatska može baš postati jedna oaza slobode. Pa evo, ja u to vjerujem, sve što mogu to ću i raditi, zato su mi u Hrvatski sabor poslali moji Istrijani i Riječani, a vi na koncu sve drugo je u vašim rukama.